Grad Split ima priliku i nije iskoristio ni jedna vlast, a tako ni ova. Tiče se centara za koje Europska unija nudi europska bespovratna sredstva u 100% iznosu. Lokacija koju mi nudimo je Pazigrad, lokacija koja je u vlasništvu od Parkova i nasada i samog Lovrinca d.o.o. na 6000 m2. Na tom mjestu može se izgraditi dom za starije, zatim dnevni boravci, druge usluge koje su potrebne u gradu Splitu, dodjela obroka, zatim drugih svih potrebnih stvari koje su bitne za ljude koji su sami, dostava lijekova i da dalje ne nabrajam. To su mogućnosti za koje Europska unija pripremila novce. Nažalost, u prvom pozivu prošle godine grad Split se nije javio, u 6. mjesec također novi poziv slijedi, ali ja se nadam da će svake godine takvih poziva biti niz. Ovo je prilika i šansa da grad Split i mi od 1.6. ja na čelu kao gradonačelnik iskoristimo priliku i svim starijim osobama u gradu Splitu osiguramo domove za starije, osiguramo dnevne boravke, osiguramo dostavu, odnosno povećanje usluga što se tiče besplatnih obroka, što se tiče lijekova i svih usluga koji su potrebni u kući.